Na današnji dan prije 5 godina napustio nas je Tomislav Ivić. Spada sigurno u među najbolje, ako ne i najbolji hrvatski trener svih vremena. Trener koji je bio avangarda, sjetimo se uvođenja prve stative, sjetimo se opset zamke, na koji način osvajao prvenstva i kupove u Jugoslaviji, koliko je mladih igrača afirmirao, koje sve klubove renomirane u Europi trenirao. Imao sam čast da sam ga poznavao, da sam s njim i razgovarao o nogometu, zaista sjećanja, to su bogata, čine me zbog toga bogati, mene osobno, tako, nema ga više, ali ostao iza njega veliki, veliki nogometni rat. To je nevjerojatno koliko je čovjek živio za nogomet. Čovjek koji je stvarao, čovjek koji je bio ispred svoga vremena, po mnogim taktičkim zamislima i stvarno mislim da zaslužuje puno više od ovoga što mu mi pružamo u ovom trenutku. On je jedan od, ako ne naš najveći trener, uz Ćuru Blaževića, da se ne naljuti još, evo sad ovu novu gardu. Šteta što nije možda izdao neku knjigu da podijeli znanje sa svima nama, jer imao jako veliko, ogromno znanje. O Tomislavu Iviću koji nije s nama, ali definitivno je ostavio predubok trag, tako da je uvijek u nogometnom svijetu, je možda u neku ruku i nepotrebno govoriti. Čovjek koji je ostavio veliki trag u hrvatskom i u svjetskom nogometu zaslužio da ga se sjećamo skoro svaki dan. Veliki stručnjak, strategiji. Velika mi je bila čast što sam imao priliku s njime surađivati. Jedan od naših najvećih ljudi i poznavaoca nogometa općenito. Gdje god je djelovao, stvarao je visoke kvalitete, nove vrijednosti u nogometnom sportu i na taj način je proslavio i našu domovinu, a dakako je unapredio i nogometnu igru u svim segmentima. Tomislav Ivić je u doslovnom smislu riječi Napoleon hrvatskog nogometa. Nemam nikakvog više dodatka. Bio mi je i prijatelj, igrao sam protiv njega i ako bi tražili najboljeg, najkompletnijeg, najcjenjenijeg, onda je to Tomislav Ivić. U svoje vrijeme bio jedan od najvećih trenera u Europi i svijetu i po meni definitivno po trofejima i po svim priznanjima i osvojenim prvenstvima u širom najjačih liga Europe, definitivno najjači trener u hrvatskoj povijesti. Jako dobar čovjek i dobar trener i nema šta drugo reći. Ono po čemu će ga svi uvijek pamtiti, to je naravno da je stvorio i harao sa jednom fantastičnom generacijom Hajduka koja je činila i ondašnju kompletnu praktički reprezentaciju Jugoslavije, i ono što je apsolutno i oni mlađi koji će ga pamtiti, da je bio kreator i autor velike pobjede nad Italijom, legendarne pobjede vatrenih u Palermu. Imao sam sreću da sam surađivao sa njim u Panathinaikosu, a nesreću da nisam sa njim surađivao na ovim našim hrvatskim prostorima. Bio je velikan, bio je čovjek izumitelj, stvarao je i sisteme, stvarao je igrače, njegova filozofija je bila sjajna, moderna. Ivić je ostao zapamćen i živit će dok je nogometa u hrvatskom sportu uopće, a da ne govorimo u Splitu i Dalmaciji, jer on je napravio povijesne stvari, stvorio jednu nezaboravnu generaciju u Hajduku. Bio moj pravi savjetnik, jer smo zajedno djelovali u kvalifikacijama za Europsko prvenstvo. Ivić je obilježio jedan veliki dio epohe u onoj teškoj konkurenciji Jugoslavenske lige i on je bio jedan temeljiti fanatik, jedan savršeni poznavaoč nogometa, sustavan i sav posvećen svome poslu.